Srdačan pozdrav, dragi sportski prijatelji, i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sport nedjeljom. 14. sezona i ono što je iznimno važno, držimo sjajan ritam naših emisija. Imamo top temu, riječ je o nogometu i sve ono na neki način što je vezano za posljednje odluke Hrvatskog nogometnog saveza, ali naravno i ono što nas najviše zanima. Hoće li se završiti HNL, prva i druga liga? Ono što je isto tako važno, govorit ćemo o mentalnom sklopu hrvatskog čovjeka, ne samo sportaša, nego i rekreativca, nakon ove post-festum korona krize. Otićemo do Osijeka vidjeti kako raste Pampas, radi se, gradi se, to nam je važno. I naravno, malo ćemo vježbati i ono što je najvažnije, otkriti vam na kraju. Dario Šimić, Igor Citanović, Andrija Kačić-Karlin. To je prva postava kada je nogomet u pitanju. Ide head, vraćamo se u studio i krećemo sa prvom temom. U tjednu koji je iza nas, zlokobne duhove iz boce pustili su neki nogometni savezi, neke vlade, ali sam premijer Japana, referirajući se na moguće definitivno neodržavanje olimpijskih igara u Tokiju. I taman kada smo ugledali svjetlo tunela u ovoj korona tami. No mi se ne predajemo, vjerujemo u Hrvatsku i naš nogomet. U nadi, bez obzira što su drugoligaši pomalo ravnodušni nastaviti ili ne natjecanje, oni naši najkvalitetniji klubovi žele nastavak HNL-a. Hoće li se to dogoditi u rokovima koji su propisani, kakva će biti nova sezona, rade li čelni ljudi saveza dovoljno, odgovore na ta i neka druga pitanja da će nam bivši reprezentativac Dario Šimić i jedan od naših najboljih golgetera Igor Citanović. Društvo će im praviti novinar Andrija Kačić-Karlin. Posjetili smo Osijek i uvjerili se kako napreduje izgradnja stadiona u Pampasu. Naši sportaši se trebaju sada što bolje pripremiti za nastavak natjecanja. Kako je bio šok korona, a onda potres, tako i sada povratak na borilišta. Ali za naše obične građane, suočenje sa post-korona vremenom koji neće biti baš lagano. Psiholog Igor Čerenšek i kondicijski trener Igor Blažinčić naši su gosti. Hrvatski rukometni reprezentativac Stipe Mandalinić otvoreno o svojoj karijeri, Červaru, reprezentaciji, Zagrebu. Naravno da vježbamo i ovoga puta, Tomo i Marko i novi set programiranog treninga za sve vas. Idemo u studio. Dobrodošli, dragi sportski prijatelji, u emisiju Sport nedjeljom, ako ste se sad uključili. Evo ga, držimo dobar ritam, 14. sezona, 604. emisija i naravno tema nogomet, nekako on se još uvijek drži na neki način za sajlu, kažemo, nade da će završiti svoje natjecanje barem u HNL-u, a tako vjerujemo u Europi i na svjetskoj platformi. Imamo sjajne studijske goste, dva legendarna nogometaša, naša reprezentativica. Idemo redom, Dario Šimić, hvala ti lijepa na dolasku u emisiju, Dario. Dobar dan. Igor Citanović, jedan najbolji strelac. Igore, hvala ti lijepa, puno ćemo pričati o nogometu. Hvala tebi na pozivu. I naš kolega Andrija Kačić-Karlin. Andrija, živ, zdrav, sve pod kontrolom. Donekle, ali dobro je, dobar dan. Jesi spreman? Naravno. Za početak onda predlažem da pogledamo ovaj uvodni prilog pa da vidimo ono najvažnije što će nas voditi kroz ovaj razgovor. U emisiji Sport nedjeljom nije neka novost, pokušavamo skrbiti o našem sportu. Dok su se mnogi bavili, kažemo tako, Cristiano Ronaldom i njegovim žongliranjem s toalet papirom ili kako neki svjetski sportaš ispunjava rupu bez treninga za vrijeme koronavirusa i izolacije, mala ekipa najgledanije emisije nije vrtila reprize ili best ofove, nego je razvukla svoje snage po Hrvatskoj i tražila odgovore. One koje doslovno živo znače za naš sport. Korona je učinila kaos. Korona je, bojimo se, ulovila nas nespremne. Upozoravaju brojni stručnjaci. Upozorava na to i legendarni Željko Jerkov, dopredsjednik HOA. Nažalost, sport je u koronavirus ušao slab, na izmaku snaga i ja se samo nadam da ovo neće biti točka na i hrvatskog sporta, to jest da će ovo biti kraj pravog hrvatskog sporta. To je sport čovjek ostati, ali u kakvom obliku, u kojim gabaritima, mislim da se sad između ostalog i u ovoj krizi o tome odlučuje. 300 milijardi eura u EU, BDP je od industrije sporta. Teško ćemo to ove godine doseći, no Zlatko Mateša, predsjednik HOA, priželjkuje mobilizaciju i doslovno niski skip kada ova nevera prođe. Mislim da u ovom trenutku je strateški cilj održati sustav. U onom trenutku kad sustav ponovo počne funkcionirati, da on bude sposoban za to ponovno funkcioniranje. Kriza je došla brzo i nagrizla je pore našeg sporta. Nogometa također. Vlada je intervenirala s početnih 40 milijuna kuna pomoći generalnom sportu, zahvaljujući prije svega svakodnevnom pritisku sportskih medija. Stoga je bivšem nogometašu, a sada zamjeniku tajnika Središnjeg državnog ureda za šport Krešimiru Šami, bilo s velikom dozom olakšanja reći za Sport nedjeljom.
zaposleni. Ako jedan nogometni klub ima 10 zaposlenika, 3 zaposlenika su na plaći grada, recimo, ta 3 zaposlenika će ostati na plaći grada, 4 zaposlenika imaju reguliran radno-pravni odnos, dakle imaju ugovor na određeno, neodređeno, puno, nepuno, nije uopće bitno, a njihova plaća je financirana kroz članarine, dotacije, sponzora ili nešto treće. Oni imaju pravo kao i trgovačka društva kroz mjere Hrvatskog zavoda za zapošljavanje na ovu mjeru. Vjerujete li Tomislavu Družaku? Vjerujem. Mislim da živi sport, da razumije sport, samo je nije problem da li ja njega razumijem. Problem je da li političari će njega razumjeti, to je veći problem. U Hrvatskoj egzistira otprilike 280 tisuća registriranih sportaša, samo 1% je onih Modrića, Bogdanovića. I usprkos skromnim uvjetima, hrvatski sport je najvažniji državni proizvod, prepoznat u svijetu. U našem sportskom ministarstvu su toga itekako svjesni. Ako je Blanka Vlašić ili Janica Kostelić obiteljski produkt, onda ovi momci koji su bili u Rusiji nisu sigurno obiteljski projekt, jer i Luku Modrića ni u Zadru, ni u njegovom selu, ni tamo gdje je išao nakon toga. Postojali su nekakvi skauti. Hrvatski nogometni savez ima određene skaute koji privlači te momke, koji ih prepozna u pravo vrijeme, koji radi kvalitetno s njima. Imamo 6 ili 7, koliko li već u ovom trenutku, NBA igrača. To ne može biti plod slučajnosti, nego plod kvalitetnog kvadra, ljudi koji znaju što rade na lokalnoj razini, ljudi koji vode sportske zajednice, koji znaju kako rasporediti ta sredstva. U Hrvatskoj ima sjajnih saveza, plivanja, odbojke, rukometa, vaterpola, pa sve do nedodirljivog nogometa. Dopredsjednik Olimpijskog odbora posebno naglašava. Nogometni savez je jedan fantastičan savez koji se fantastično ponaša. I sada kada smo isprofilirali savez svih saveza, kažemo tako, to je nogometni, zabrinjavajuće je bilo čuti posljednji dana da gotovo jedini sport u nas, a i u Europi i u svijetu, koji nije izvjesio belu zastavu u koroni, na tim velikim platformama u nekim zemljama je stavio lokot na ulaz na stadione. Primjerice, francuska vlada, neke nizozemske institucije, Serie A, usprkos preporukama UEFA i FIFA. A taman smo vidjeli svjetlo na kraju tunela. Francuzi doslovno ludi na Macrona, Lyon prijeti tužbom. Naš Marijan Kustić, frontman posljednjih mjeseci HNS-a, iznio je stav našeg saveza i naglašavajući stalni kontakt sa svim prvoligašima, dok drugi razred je očigledno sve bliže zaključivanju sezone. I mi pratimo i kontaktiramo, razgovaramo s klubovima, pratimo cjelokupnu situaciju. Ponavljam, mi kao Nacionalni savez ćemo napraviti sve da ne dopustimo ni da se niti jedan klub ugasi. Naravno, to je nama cilj, ali tu mora nam pomoći naravno i država, i lokalna uprava, i samouprava. I ako ćemo svi zajedno tu upregnuti i napraviti sve u interesu sporta, a svi se pozivamo na sport i kažemo da nam je to izvozna grana, upravo tako, mislim da bi u ovim trenutcima trebalo iznaći i sredstva za uistinu pomoć klubovima. Ja se nadam, evo mi sa svoje strane, ponavljam, radimo sve i ja vjerujem da ćemo mi u zadanom roku i šta predviđa i UEFA šta je zaključila, da ćemo mi završiti naše natjecanje. Znači, i natjecanje, naravno, kao i kup. Negdje oko 6. mjeseca, jel? Pa ajmo reći dijela 7. mjeseca. Nekako smo ipak sigurni da će nogomet svoje utakmice na kraju odigrati i da će to biti neki novi početak. Bez obzira što se u proteklom tjednu u turobne vijesti ukomponirao i izvršni odbor olimpijskih igara u Tokiju i sam japanski premijer, upozorivši da ako ne bude spektakl, znači puno gledatelja, puno gostiju, Japan neće čekati 2022. Zlatko Mateša naglašava već sada visoku cijenu otkaza ove godine olimpijskih igara. Da će to biti sigurno veliki dodatni trošak za japanski organizacijski odbor, ja mislim između 2,5-3 milijarde dolara sigurno. No na kraju ipak zaključuje onako kao i da je pitao nas, uvijek pozitivnu ekipu Sporta nedjeljom. Olimpijske igre moraju biti iduće godine, jer to je zapravo jedan iskaz i jedna vrsta demonstracije čitavom svijetu da je kriza završila i da smo je pobjedili. Evo nas sada nakon uvodnog priloga, pa ja ću krenuti u stvari od tebe, kolega Andreja, dugo u sportu, generalnom sportu.
S jedne strane, naravno, želja da se, bar taj nogomet, da da dašak nade, a s druge strane vidimo i Aguero u Manchester City-u, strah ga je. Iako je Marijan Kustić ovdje bio decidiran u emisiji Sport nedjeljom i rekao je da je gotovo siguran da će HNL završiti ovo natjecanje. Kako je tvoj mišljenje, kakav je tvoj stav? Pa vidite što se u Europi događa. Sinoć čitam da će neki klubovi iz Belgije, Nizozemske i Škotske, dakle, to su lige i zemlje koje su odlučile naprasno prekinuti prvenstvo, podignuti i tužbe. Odgovor na ovo nije lak, pa ni u našem slučaju. Čovječanstvo se prvi put susrelo s ovakvim jednim problemom i ne mogu ni ja tu biti najpametniji ili najmudriji. Svi donosimo odluke iz dana u dan. Ali Andrej, ako se sjećam, ti si osobno negdje 15.2. kazao da se bojiš da će se završiti dosta prvenstva. Bio sam uvjeren, jer je eskalacija bila kontinuirana. Dakle, pandemija se počela širiti, već je Italija gorila. I nije to bilo teško za zaključiti. Prije sam se čudio onima koji su još uvijek vjerovali da će eura ili nastavka prvenstava biti. Nogomet je odigrao jednu pretenciju, znači biti reći krucijalnu, ali bitnu ulogu u širenju virusa. Nažalost, to je tako, ali nogomet okuplja najviše ljudi. Nogomet je, kao i cijeli sport, fenomen 20. stoljeća koji okuplja milijone ljudi. Nigdje ne možete dovesti 100.000 ljudi nego na nogomet. I na utakmicama se vrlo jako širio virus. I sad, moje mišljenje da je čak i UEFA i savezi da su kasno reagirali. Kasno su reagirali. Realno, trebalo je i prije stati. Da. Jasno. Da. Ok, a Dario, evo, ti si igrao u Italiji dugi niz godina. Kakva je situacija tamo? Pa situacija je kao i svugdje jako teška, pogotovo u Italiji, gdje je epicentar tog virusa. Mislim da su svi nekako onako, kad smo gledali Kinu šta se događa, nismo vjerovali da se to može dogoditi kod nas. Da su svi, eto, ovoga, kao što je Andreja rekao, kasno reagirali i to se dosta ovoga proširilo. I sad je trenutno situacija u Italiji jako teška, a posebno nogomet je u teškoj situaciji, kao i svugdje diljem Europe. Mi sad govorimo o nogometu, možemo i o svim sportovima, ma, tako reći. Jasno, ali neki su završili svoja natjecanja, košarka, odbojka. Teško je stvarno biti pametan. Slušao sam i Darija i Andriju. Slušam svaki dan i vijesti, slušam svaki dan i doktore. Tako da, najlakše je decidirano nešto reći, praviti se pametan. Nema pametnog danas. Teška je situacija za sve. Ne samo za sport, za kompletnu privredu, kompletno gospodarstvo, za svakog čovjeka. Tako da u ovom trenutku mi možemo biti jedino pametni ako nam neko nešto naredi i kaže da to tako ide. A to će odlučiti oni koji su stručnjaci u toj sferi i oni nam trebaju pomoći da mi dođemo do nekih zaključaka kako i šta treba napraviti. Ali generalno neki koji stavi, Dario, Andreja, sasvim svejedno, ne moram vas prozivati, da ćemo morati živjeti s ovim. Pa ja bih volio ovoga svakako da se završi ovo nogometno prvenstvo, to bi bila jedna ovoga mala pobjeda za sada. Što je rekao i Zlatko Mateša da bi bila pobjeda. Jedna mala pobjeda. Mislim da ćemo mi morati na neki način napraviti suživot sa koronavirusom. Vidimo da ljudi su do sada idu ovoga i u dućane velike. Vidimo dosta ovoga starih ljudi u autobusima koji su puno teže i puno su opasniji, ovoga riskantnija skupina nego što su to sami nogometaši. Mislim da ne bi trebalo biti pitanje da se utakmice u ovakvoj situaciji igraju. Problem je gledatelja i na koji način da bude ovoga publika u same ovoga stadione. Tako da, evo, ja mislim ako vidimo u autobusu, što mislim, da, razmišljaš ti loš, ćemo... razmišljaš koji su loš. Ja, pardon, Dario, što te prekidam. Evo, kad sam dolazio kod vas tu sudio, ja po parkingu i po ljudima koji cirkuliraju ispred tu vašeg centra, ja sam uvjeren da nema korone. Da. Po onome što vidim. Znači, a to smo ljudi, pričali bili, da? Ljudi se možda sve manje plaše toga i sve su slobodniji. E sad, da li je to pametno ili ne, teško je reći. Ali mislim, rekao, tu nema pameti. Da, mislim da se mora sve napraviti da se rizik smanji na minimum.
E sad, da li je to rizik da se igra bez publike, da li je to rizik da se igra sa publikom i da li je to rizik da se uopće ne igra? Problemi u našem nogometu, klubskom nogometu. Dakle, evo ga, razmišlja se da se završi natjecanje. Ako se ne završi, dva kluba bi ušla iz druge lige. Drugoligaši su praktički gotovo jednoglasno rekli da ne žele igrati kad su izračunali koliko novaca su izgubili ili gube i imaju li smisla uopće završiti ovo natjecanje. Bojim se da će biti veliki problema. Problemi su svugdje, a posebno u nogometu. Jer, eto, sad će izaći neki problemi što lokalne zajednice će imati sve manje novaca da bi subvencionirali nogomet. I tu će neki klubovi se opet naći u probleme, posebno klubovi druge HNL. Posebno zagrebački klubovi gdje je naš gradonačelnik ipak subvencionirao i pomagao nogometu i sportu općenito. I sad ako tih novaca ne bude bilo, to će biti jedna velika rupa, jedan veliki problem. Dalje, neizvjesnost, što je najbolja riječ, neizvjesnost, ne znamo, naš nogomet je živio isključivo na transferima. Ove lige, talijanska, francuska su stale i niko neće trošiti, to će se sve smanjivati. Dobra je stvar da ipak nogometaši izlaze u susret svjesni situacije, da ipak ti troškovi se... Govoriš o redukciji njihovih ugovora. O redukciji njihovih ugovora i njihovih plaća. Tako da se zajedno prebrodi ova teška situacija, ali ona i dalje stoji. Mi sad, u onoj prošloj krizi 2008. je nogomet prvi izašao iz problema. Ali ovo sada mi ne znamo do kad nećemo uopće, ako će se igrati, neće biti znači to su sve ljudi, gledatelja, to su sve nepoznanice velikih natjecanja i sukladno tome prihoda, sponzora, televizija, svega ostalo. A pogotovo kod nas, nogomet koji je tako bio na klimavim nogama. Nema prihoda od televizije što sad dolazi. Bito je da ne govorimo o Dinamu, Rijeci, Osijeku ili Hajduku, nego govorimo ipak generalno hrvatskom nogometu, je li tako? Gledajte, dobro, mi nismo... Generalno hrvatski nogomet se ne zasnijemo na gledateljima što se tiče prodaje ulaznica. Niti o suvenira, niti o... Financijski klubovi neće tu osjetiti u tom segmentu preveliki gubitak. Ali transferi? Tako je. Igrači se neće moći pokazivati, igrači se neće moći pratiti. Nema izloga. Problemi. Ali nemojmo zaboraviti da opet mora se to završiti i naće se način da se to završi, jer i od TV prava će se moći nešto možda uzeti. Ljudi će, pošto nemaju mogućnost ići na stadion, gledati to se preko TV ekrana. Znam, ali... Nije to rješenje za mene, naravno. Igranje bez publike je za mene smrt sporta. Dogodit će se i uvijek se događa. I nešto će se pokrenuti, no ništa više neće biti kao prije. Nemoguće da bude ko prije, momci su odlično percipirali problem. Dakle, naš nogomet ne ovisi ni o suvenirnicama, ni o ulaznicama, ni o publici. Ovisi o transferima, o proizvodnji mladih igrača, o prodaji. Ali kad to stane, kad nema izloga, ja se bojim jedne druge pojave koje se u nogometu svi strašno boje, a to je pojam dečki reamaterizacije. Ili poluprofesionalizma, poput danskog modela, makar... Ja sam čak i sumnjičav, možemo li mi i to izdržati. Kao i društva, recimo sve Lige Petice, zemlje države Lige Petice ili Sjedinjene Američke Države, će se lako izvući. To su države bivše kolonijalne sile koje imaju ogromne zalihe, rezerve i sve. Mi nemamo. Na to je Željko Jerkov upozorio ovdje. Bojim se da sport neće biti dužni. Ali nemojmo zaboraviti. UEFA ili FIFA i FIFA također će subvencionirati sve saveze da pomognu svojim klubovima. Znači, svi savezi, većinom, Hrvatski nogometni savez je u velikom plusu. FIFA, UEFA, svi su oni u velikom plusu. Oni će naći načina da daju sredstva da se klubovi u ovoj situaciji donekle pokriju da bi mogli nastaviti sa daljnjim radom. Ja mislim da će se naći modeli kako će se to sve isfinancirati da klubovi bezbolno prođu ovaj period koji je nastao. Dario, dugo godina u hrvatskom nogometu, sad i u ulozi predsjednika Hrvatskoj udruge nogometnih sindikata. Hoće li Hrvatski nogometni sindikat, čini mi se da nikada kao sada je važan taj jedan korektiv da, evo što kaže Igor, ako se i pojavi neki dodatni izvor prihoda, da on zaista završi kod krajnjeg korisnika. Pa gledajte, Hrvatski nogometni savez je preuzeo jednu odgovornost. Ima odgovornost pošto nema udruge prvoligaša koja bi trebala brinuti o prvoligašima. Tako da je to de facto preuzeo
Hrvatski nogometni savez i oni su sada odgovorni za sve ono što se događa u prvoj, drugoj i trećoj HNL. Znači, neće moći reći, eto, ovoga, to su klubovi, to sve, naravno, oni upravljaju sa tim i ja se nadam i želim im da upravljaju što bolje. Teška situacija ovoga za njih. Za sada ne financiraju, na neki način ne pomažu ovoga klubove, barem ovoga, ja to konkretno nisam vidio. Ono što moramo ovoga reći da je izostalo sigurno ovoga novac od televizijskih prava do sada. Klubovi se vidimo ovoga masovno žale. Jer evo, nama je u Hrvatskoj, nama nogometašima je važno da imamo jake klubove, jak savez da bi što bolje svi ovoga živjeli. Tako da će oni morat povlačiti poteze, neki savezi su se zaduživali dodatno da bi ovoga da bi pomogli konkretno klubovima, da bi premostili ovu ovoga tešku situaciju. Sad, jel, ja sam uvijek naglašavao da su klubovi centar razvoja hrvatskog nogometa, da su oni najvažniji, jer ako nam oni stanu, ako oni propadnu, onda je ovoga, onda de facto Hrvatski nogometni savez nema nikakve ovoga funkcije, osim što ovoga skuplja reprezentaciju i organizira natjecanja. Tako da su preuzeli odgovornost na sebe i evo, mi smo tu da pomognemo. Prvo su na tapeti ovoga, ti vidim televizijska prava. Mm-hmm. Sad to dolazi odjedanput kao da niko nije ovoga znao, da su eto tobože ovoga u prvi plan. Iako su ovoga 2019. obnovljeni ugovor do 2022. 14 miliona kuna. Dobro, ako bi se uspoređivali ovoga sa ovim ostalim zemljama nekim, to je ovoga mizerno smiješno. Tako ovoga, mislim, to su neke konkretne stvari, ali sad je to možda već i deplasirano i već je to ovoga pase i to sve. No međutim, možda će se otvoriti neke ovoga u ovoj velikoj krizi, možda će se ovoga izroditi neke nove stvari, postaviti neki ovoga bolje temelji da bi sutra klubovi ovoga bolje živjeli. Tako. Onda naravno hrvatski nogometaši su obrtnici, znači ako bilo koji klub uđe ovoga u bankrot, oni će imenom i prezimenom biti ovoga u bankrotu. To smo imali 2009. 2010. Zato smo ovoga se mi isto organizirali. Zakon o sportu stoji u ladici već 2 godine, nikako da se ovoga donese. Sad je situacija izvanredno, rekao bi izvanredno stanje, teško ovoga, na koji način će država, prije već je trebala biti ovoga pomagati još više ovoga sporta, jer smo bili na dnu ljestvice izdvajanja države za sport, tako da su to sve neka ovoga pitanja kojim, evo, sad, možda će sad biti prilika da konkretno ovoga... Da, uvijek se kaže da je dobro biti general prije bitke, da su to pravi generali, tako Patton i ona ekipa koja su odradila strašne stvari, Eisenhower, i da ne idemo dalje. Hrvatski sport generalno, dragi prijatelji, moramo to naglasiti, ubire od prihoda, od ulaznica, od rekvizita, od suvenira, od svih svojih ljubimaca, godišnje 50 milijuna kuna, cijeli hrvatski sport. U Kina potrošimo 150 milijuna kuna, a na gadgete, mobitele 8 milijardi kuna. Tako da malo tu nam nedostaje kulture, jer u sportu nedjeljom puno smo pričali o tome koja je sportska kultura hrvatskog čovjeka generalno. Pa onda znamo koliko nas se bavi sportom, ali sportska smo nacija. Ispada to tako. Ajmo sad u ovom trenutku pronaći rješenje. Rekao si, Dario, TV prava. 14 ili 15, neke 16 milijuna kuna. Naravno, neko je tad rekao da je to dosta. Sada u ovom trenutku se spominje cifra oko 15 milijuna eura. I spominje se jedan ozbiljna TV kuća produkcijska sa sjevera. Šta mislite vi o tome, gospodine? Kad sam čuo da je 14 milijuna kuna za cijelu Hrvatsku ligu TV prava na bazi od godine dana... Godine dana, da. Strašno. Strašno. Ja mislim da... Ne moramo ići u Englesku, idemo bilo gdje, da to neki klub dobije za jednu utakmicu. Ne, da, znam. Mislim, a mi dobijamo za cijelu ligu, za sve utakmice, 14 milijuna kuna. Tragikomično. To je nesposobnost nekih ljudi koji su dogovarali to. Ili su dogovarali ili za propusti. Neke... Ili propust, da. Ja ću otvoreno reći da su to nesposobnosti. Jer nemoguće je da Hrvatsku ligu toliko se malo plati i da klubovi apsolutno imaju mizeriju od toga svega. Pa svi klubovi vani, nevezano za svoje sposobnosti, marketinške transfere, od TV prava mogu komotno živjeti. Zašto su šutili, Andrija, ovi klubovi do sada? Je bilo dobro sa 200.000 godišnje? A ja imam jedno svoje mišljenje koje... Bi volio podijeliti s nama, hoćeš podijeliti s nama? Biti popularno.
ali mislim da je tolika stega iz centra moći i saveza da nije bilo pobune. Što me strašno čudi, potpuno se slažem s Igorom, dakle to je manje od 2 miliona eura, sad odjednom pričamo o 15, rekao je Mišković da bi tražio i 20 miliona eura. Tu se ne ide kreći. To je skok za 500%, da. 700%. Dakle, to je jako veliki skok. Ko će ti to dati? Kako ja je to ne znam ko bi to mogao dati. Dobro, postali smo vice prvaci umeđu vremenu. Nakon 2 miliona eura, manje od 2 miliona, da sad skočiš na 15, ko će ti to dati? To je 10, da. To je, volio bi čuti. Meni je to priča za malu djecu, to su bajke. Da. Ali imamo i informaciju iz pa, to je drugo, ako neko drugi je sad došao, pa stvarno želi ili dobri su pregovori. Ali govorimo o drugome. Da, ali na osnovu ovoga što sad postojeći ugovor, da skoči sad toliko, Dario, to je nemoguće. Gledaj, televizija je jedna važna stvar u nogometu. Jedan stup, jedna baza. Nije samo televizija ta koja o čemu mi trebamo pričati, o čemu će se trebati pričati. Nama trebaju menadžeri u biti sposobni ljudi koji će kreirati nove vrijednosti, brendirati nogomet. Mi smo bili 98. treći. Prije 2018. smo bili drugi, mi smo stvarno nogometna velesila. I kao nogometna velesila imamo mizeriju od televizije. Ali ove ostale stvari, znači nogometni, to jest menadžeri koji će stvarati nove vrijednosti, šta je sa infrastrukturom? Niko nije ni počeo pričati na koji način ćemo financirati infrastrukturu, kako opet stvoriti nove vrijednosti, kako od nogometa napraviti brand, kako podići to tržište, da tržište konkretno svi ti navijači, da se stvori jedna dodatna ljubav, kao što na neki način to Hajduk radi među svojim navijačima, iako su oni posebni. Da li te, kako izgraditi na koji način stadione i da se isto opet preko infrastrukture financira nogomet. To su mislim, prava pitanja. Misliš ono, sportski shopping centri na ovdje znakove. Nema, dakle, gledajte ljudi moji, mi pričamo o Ustašama i Partizanima. Još uvijek i onda pričamo ko je mene to, ja mislim da Hrvatsku u ovim narednim to je mislim Ante, deplasirano, nema niko snage o tome prostije. Ante, ja mislim da sam čak i u tvojoj emisiji jednom davno rekao da su treneri u Hrvatskoj i ljudi koji su entuzijasti u sportu čarobnjaci. Uz uvjete koje Hrvatska pruža svojim djeci, takmičarima, uz uvjete rada, financijska sredstva, Hrvatska je daleko, daleko, daleko ispred svih u svijetu. A svi se, pogotovo političari, busaju prsa sa sportom. A kad trebaju nešto dati sportu, ne. A kad dođe kriza, ajde sportaši, vi pomažite. Pa gdje su tu neki ekvivalenti? Dvostruka mjerila. Tako. Znači, kad treba pomagati, ajde sportaši, a kad treba sportu dati, nema ih nigdje. A kad sportaši naprave neki rezultat, evo svi političari došli tu. Da. Kako to? To su stvari koje nerviraju sve ljude koji se bave sportom. Zato ja ponavljam. Ljudi u Hrvatskoj koji se bave sportom, kapa do poda, mađioničari, šta rade u ovakvim uvjetima, u ovakvim infrastrukturnim uvjetima, financijskim uvjetima, svaka čast i kapa do poda. To su primijetili iz Središnjeg državnog ureda za sport. Moram priznat, kad je bio zamjenik tajnika Krešimir Šamija, docent doktor, je rekao ovo su zaista ljudi mađioničari, jer ako je Blanka Vlašić, što smo čuli, ili nekakva obitelj Kostelić, obiteljski proizvod, pa nisu baš ovi svi vatreni, svi vi obiteljski proizvod, neko je vas negdje našao. Da li nešto stio reći? Pa da, drugačije kolektivni sport, drugačije individualno. Okay, ali neki u individualnom sportu većinom su projekti luđačke odricanja obitelji. Ali kolektivni sport je sasvim nešto ali drugo. Ali tu smo uspješni. A kolektivni sport je produkt kolektivnog rada trenera koji odgajaju i skauta i svih koji su pronašli nekog Cvitanovića i Darija Šimića. I to su mahom neplačni ljudi. Ja se sjećam, jednom je Tomislav Ivić rekao, kaže, ako ja imam plaću varijante 10, onaj koji mi radi s djecom, koji je dovodi, koji trenira, koji pronosi od mlađih juniora, juniore u seniore, mora biti plaćen bar ekvivalentom 3 do 4, ako je moj 10. A kod nas je vjerovatno 10. Ogromna razlika. Dvije su stvari. Jedna stvar, šta mi možemo iznutra napraviti, znači klubovi, savez, znači mi pojedinci gradimo neke nove vrijednosti, a na državi je da napravi dobre pretpostavke, omogući dobre uvjete da se to razvija.
I kad bi se to ovoga složilo, mi bi došli ovoga na još jednu veću razinu. Ono što ovoga, ja mislim da je svima jasno, da je nogomet i sport izvozni hrvatski ovoga proizvod, mm-hmm. čista proizvodnja, mm-hmm. gdje mi nešto ovoga proizvodimo i prodajemo u Europi. Taj novac dolazi direktno ovoga u Hrvatsku i puni ovoga hrvatski proračun. Igrači koji igraju vani zarađuju vani ovoga velike plaće, mahom ulažu novac opet ovoga u Hrvatsku. Mm-hmm. I svi imaju koristi od toga. I to ono se mora, znači porezi su nam nedefinirani. To što mi ovoga pričamo, ovoga, pogotovo za profesionalne, za ljude koji se bave u sportu. Vidimo šta je Mađarska ovoga napravila. Ako želi subvencionirati pomoć sportu, sportski djelatnici imaju ovoga posebne uvjete plaća. Ovo što bi oko profesionalnih sportaša trebali imati jasne ovoga poreze, ne ovo obrtnici, da to je ostalo, to je jedna anomalija koja je iz 2000. godine. Znači. Tako, to su stvari i priče koje bi volio da se u ovoj situaciji, da se postave dobri temelji, da bi poslije ovoga što prije izašli iz ove krize. Jer se treba možda Davor Šuker, predsjednik Saveza, oglasiti? Marijan Kustić je stalno tu negdje na liniji, ali Ja mislim da su se morali oglasiti. Nisu trebali raditi pres konferencije. Čini mi se da negdje dva mjeseca nismo vidjeli. Ali meni se isto čini da su malo pretjerali sa izolacijom. Netko mora nešto reći, ne odlučiti, a reći. Samo kazati. Dodat možda nešto? Ne, gledajte, situacija je takva da svaka grana nečega, njihovi vođe trebaju nešto reći u ovakvoj kriznoj situaciji. Da li je to poljoprivreda, da li je to industrija, da li je to sport, košarka, nogomet, vaterpolo, čelni ljudi trebaju reći kako će se dalje nositi u ovoj situaciji i koje su mjere i koji će biti postupci da se nogomet bilo šta dovede u normalu. Da, dobro, javili su se u drugim savezima predsjednici saveza, zato nekako mi se čini pokušava naći zadnjih dva mjeseca, ili predsjednik HNS-a se oglasio, se tu je izvršni direktor Marijan Kustić na dispoziciji nama medijima za sada. Mi imamo problem druge HNL, kao što si ti rekao. Bravo. Oni ne žele igrati. Zamisli, nemaju za putne troškove, rađe ovoga ne bi igrali. Znači, gledajte, prva liga je smanjena već na 10 klubova. Znači, ona je ovoga, smanjena je baza, tako reći ovoga, što manje je hrvatskih nogometaša koji mogu ovoga igrati i razvijati se. Znači, druga liga bi trebala biti ovoga razvojna, eto, ona se sad ovoga ne igra. I di bi se ovoga trebali razvijati hrvatski, između ostaloga, hrvatski nogomet. To je sad jedan ovoga. Apropo toga, baš ono što sam rekao, UEFA, FIFA, HNS, svi oni barataju sa velikim iznosima i u pozitivi su. HNS sada treba svima, pogotovo drugoj ligi, kao što je Dario rekao, koja je razvojna, omogućiti mirno završavanje sezone. Da li je to plaćanje svih putnih troškova, organizacije? HNS to sigurno može podnijeti. To nisu toliko veliki troškovi da to HNS ne bi mogao podnijeti. Ili lokalna zajednica, neki modus se treba naći. Klubovima, to više niko neće obnoviti. Izvoli, Dario. Pa evo, kako smo rekli, to je ovoga pri HNS-u sve te ovoga, sva to upravljanja i poslije ćemo moći zaključiti šta se ovoga napravilo i na koji način. Mi smo svi tu da pomognemo koliko god ovoga možemo. Naravno, evo i sa današnjom emisijom ono što možemo ovoga napraviti. Dati trebamo apelirati, to je vrlo važno, trebamo apelirati. Apeliranje prema državi, naravno država ima i stvarno i puno većih ovoga, vjerojatno problema osim nogometa. Vjerojatno će se, upitno je opće financiranje države, a sada da još pričamo o nogometu. Mi se bavimo nogomet, pa mi agitiramo za nogomet. I trebamo agitirati za nogomet. Mislim, suosjećamo maksimalno ovoga, i sa ljudima koji se bore i zahvalni smo i pogotovo ovim ljudima koji su na prvoj liniji fronte u bolnicama koji se bore. To se nikad ne smije ovoga zaboraviti, ali ovo što je na stolu, mislim da su sada opet možda opet neke prilike da se nešto ovoga bolje krene i tako. Prije što napravimo samo jednu kratku pauzu, ja vas moram pitati, pa ću malo samo čučnuti ovako. Otišao Bjelica. Gospodo, šta ćemo, Dinamovci? Kako ste vidjeli odlazak Bjelice? Kako vidite ovu situaciju sa Igorom Jovičevićem? I u krajnjoj liniji, evo vidimo i Arjen Ademi koji dan je rekao da opet ono što se sve vrijeme znalo da... Ja sam komentirao kad je izašlo to da igrači i trenere ne prihvaćaju rezanje plaća i to. I rekao sam da to u ovoj situaciji nije primjereno. Naravno, nisam imao informacije da je klub decidirano donio svoju odluku i da igrači i treneri moraju to automatski prihvatiti.
Znači, s tog stanovišta mislim da klub to nije trebao napraviti. Da morao se naći kompromis i razgovaranje sa trenerima koji imaju veliki utjecaj na igrače, pogotovo Bjelica u ovom trenutku, da bi oni svi zajedno mogli naći nekakvo rješenje. E sad, da li je sve to igra da se na neki način odstrani Bjelicu, ja to ne mogu reći. Andreja, šta ti misliš? Meni iskreno je žao, jer garantiram i uvjerio sam se da je sigurno Bjelica uz Kuže u ovih zadnjih 30 godina sigurno najbolji trener koji je bio u Dinamo. Nešto je to rekao i kapetan Arijan Ademi kroz redove. Pa mislim da je rastanak bio doista sporazuman. Baš ozbiljno mislim sporazuman. Kad je već zavladala kriza, pa kad se počela spominjati rezanje plaća, a to nije glavni razlog, mislim da se i Bjelica dokazao i da sad već ima jedan renome da može odlaziti i u bolje europske klubove, a da je Dinamo i gledao već kako će uštediti. Mislim da je to ta igra koju je Igor spominjao. Mislim da se nije dogodilo ništa posebno. Dinamo je išao malo štediti, potencirati svoj novi trenerski kadar, a Bjelica ide dalje u svijet. Prema Fenerbahce. Želi... Priča se, to je veliki klub. To je veliki klub, ali mislim da je Dinamo pogriješio, jer to je već 25. trener u zadnjih 20 godina. Na način. I onda to sve na isti način. I onda to već izgleda neozbiljno, potenciraju se sukobi i navijača i u klubu i kod igrača. Ali to bi zbiljan, mislim, sporazum jedan razgled. Ok. Gospodo, kakav ćemo onda Dinamo? Dinamo je lokomotiva hrvatskog nogometa, kažemo to tako. Puca uvijek na visokoj. Govorili smo malo prije o transferima, govorili smo o velikim utakmicama, o pravima, o dotacijama Lige prvaka ili Eurokupa, Eurolige, ako se dohvati. Natjecanje takvo. Kakav ćemo Dinamo gledati, Dario, Igore, u sljedećoj sezoni? Slušaj, Ante, teško je ovoga stvarno u ovom trenutku pričati šta će ovoga biti sa Dinamom. Sad je to, ja mislim, u trećem planu. Ovo je sad opće borba za nastavak nogometa općenito i šta će ovoga, kako će se opće nastaviti, kad će se završiti, da li će biti europske utakmice, kad počinju reprezentativne utakmice. Mislim, to su ovoga. A sad Dinamo Bjelica je bio stvarno jedan od ovoga najboljih Dinamovih trenera. Zadnje protekle dvije godine su ovoga, super je to funkcioniralo. Dinamo je imao jednu ovoga fazu. Mi kao udruga nogometaša smo stali ovoga uz Dinamove nogometaše, zato što ovoga mislimo da je neprimjereno da neko nešto ovoga naređuje, nego stvar je dijaloga. Naravno da igrači, ko što su to i pokazali, ko što sam rekao na početku emisije, su ti koji ovoga moraju biti svjesni situacije i moraju izaći susret tim klubovima mjesec za mjesec da vidimo uopće. Niko ni ne zna koliko će to raditi, koliko će ovoga biti duboko. Jedino eto, ispalo je nezgodno za sam ovoga Dinamo. E sad, ja mislim da u ovom trenutku kako se nastavlja prvenstvo, onda ovo ostalo sve dalje. Kratki predah. Dvije minute, vraćamo se u studio i finiširamo sa jednom zanimljivom temom. Doslovno par pitanja, jedno, dva pitanja svakom gostu i to je to. Svakodnevnica nam se svima preko noći promijenila, ali KTC supermarketi, poljoljekarne i benzinske posluju i dalje za vas. Podržimo jedni druge i u ovim novim okolnostima. Čuvajte sebe, jer čuvajući sebe, čuvate i druge. Vaš KTC. Ispitaj, istraži, isprobaj, izvidi, skloni se, isplivaj se, ispuši se, zavuci se unutra, izvuci se van, pogledaj, pogledaj opet, slijedi kompas i izgubi se za svijet oko sebe, jer svaki dan otkriješ nešto novo. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Postati bolji znači promijeniti se. Ostaviti iza sebe ono što smo bili jučer i stvoriti ono što ćemo biti sutra. Bolja verzija sebe. Svi to mogu, ali samo odvažni to doista učine. Od sada smo Crobet. Lutrija HR.
priča vašeg uspjeha. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata od 0 do 24 sata. Čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat Klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. I evo ga, dobrodošli nazad. Andrija Kačić-Karlin, sportski novinar, Igor Citanović, Dario Šimić, ne treba ljude posebno predstavljati za kraj. Ovo je tjedan u kojemu se obilježava, Dario, 7 godina od smrti Ivana Turine. Njega se uvijek prisjetimo jer je prije svega zaista bio čovjek, bio prijatelj. Ali će se vrlo brzo, evo 13.5. 30 godina od neodigrane utakmice. Igor je negdje tamo počimao svoje priče, Dario je došao nešto malo poslije. Ali što je značilo, evo, i za vaši kadrova su kadrovi te neodigrane utakmice? 30 godina je prošlo. Aj, krenut ću, Igore, od tebe. Ja sam bio rezerva na toj utakmici. Trebao biti. I kako je sve to krenulo, mi smo još bili u slačionici dole, igrači su izašli na zagrijavanje, a mi ostali smo bili dole u slačionici, u dvoranici, malo se razgibavali. Nismo čak ni bili svjesni šta se odvija vani. Odjedanput kad su počeli dolaziti neki igrači dole i rekli su sranje, da oprostite na izrazu, svi smo istršali gore da vidimo i onda nas je policija ugurala, ostali su samo Kuže, Škrinjar, Boban i Ibrahimović. Mm. Svi drugi su bili gurnuti u tunel i vidjeli smo. I gospodin Arkan je bio tamo. Da, svi smo vidjeli šta je bilo, ne ponovilo se više, ali tužno sjećanje na i hrabro sjećanje na Dinamove navijače koji su ustali i borili se protiv toga što se dešavalo, ali i tužno sjećanje na one sve koji su bili na južnoj tribini isprebijani od zvezdinih navijača. Andrija, odnosno prije toga Dario, CNN je proglasio ovu utakmicu među 5 onih utakmica sportskih koji su promijenili tijek događaja na području neke države. Pa mi smo uvijek poznati po nečemu. Pa dobro, to je jedna posebna. Uvijek, normalno, na stadionima, kako je to masovni sport, uvijek nešto izađe. Oni su poruka neka ili nešto se dogodi da bi poslije iza toga slijedilo nešto drugo. Ja sam bio mlađi, 15 godina, bio sam za reprezentaciju Hrvatske, ja mislim sam negdje igrao, tako da sam se vraćao, nisam uopće bio tu, tako da to nisam uživo doživio, iako sam rođen u Zagrebu i svaku utakmicu sam Dinamo gledao i pratio. To je za nas posebna utakmica i Ne ponovilo se. Nemo se tu šta dodati više. Andrija? Ja sam bio mladi novinar gore na novinarskim pozicijama i kako ja uvijek volim doći puno ranije na utakmicu, svjedočio sam svemu. Snimani su filmovi o tome, tisuće izjava, ali ne mogu se oteti uvjerenju, a mnogi su se i u filmovima složili s tim. Sve je to jedna bila manipulacija, bilo namješteno. To je bio u ondašnjoj državi dan bez bjednosti, sigurnosti, taj 13.5. Zvijezdani navijači su bili instrumentalizirani. Mislim da je čak na kraju dobro završilo, nije bilo mrtvih, međutim događaj kasnije nisu dobro završili. Zbio se rat. Sad, govoriti o toj utakmici da li je početak Domovinskog rata i ne je pretenciozno, ali je ipak ta utakmica pokazala u kakvom stanju je ona bivša država. I kao pokazatelj je bila smjernica i oni koji su bili mudri mogli su već naslutiti što će se zbiti i kako se pripremiti. Možda nam je i ta utakmica i pomogla, što ono što se veli, da ne izgubimo rat iz prve, nego da izdržimo i da ga kasnije dobijemo. Bitna je spoznaja. I mislim da je ta utakmica bila spoznaja prema kuda se stvari kreću. Gospodo, hvala lijepa na dolasku u emisiju. Andrija, puno pametnih tekstova i dalje želimo. Malo ćemo kroz Sport nedjeljom više tvojih
onako lucidnih rečenica nastojat provući, jer čitamo tvoje tekstove, znamo te dugi niz godina. Gospodo, svaki u svom dijelu posla u nogometu, puno sreće i zaista čuvajmo hrvatski nogomet. Mi idemo dalje, idemo govoriti o rukometu. Stipe Mandalinić otišao iz Berlina, došao u Zagreb, kratki intervju sa ekipom Sporta Nedjelju, naš rukometni reprezentativac, a onda imamo još puno toga. Pogotovo će biti zanimljivo čuti u nastavku onaj psihološki dio, to nismo s našim gostima razgovarali. Kako sada psihološki se vratiti u onaj pravi trenažni proces kada je hrvatski sport u pitanju? Nakon ove krize ništa neće biti isto kao prije, pa tako ni u sportu. Neki će klubovi biti ranjeni, ali će preživjeti. Drugi koji vape za pomoći, upitno je kako će proći. U Osijeku, kao i u većini naših prvoligaša, vratili su se treninzima i vjeruju kako će sve ovo brzo biti i za njih. Neće biti problem trenirati i za pola plaće, prema mjerama koje su svi prihvatili unisono, jer povratak na zelene travnjake nema cijenu. Mi smo na vrijeme uočili u dolazak ove krize, na čelu sa predsjednikom Meštrovićem koji je povukao ključne poteze. Svi igrači su pristali na smanjenje plaće, tako da bi mi zapravo, vi znate da sponzori zapravo daju novac obzirom da se igra. A kako se sad ne igra, neki sponzori su odustali. Naravno, mi smo to na vrijeme uočili, smanjili smo plaće, smanjili smo davanja igračima, stavili smo to sve na neku pristojnu i normalne iznose, tako kako bi mogli završiti ovo vrijeme krize i dočekati iduću sezonu jače nego ikad. Ono što najviše veseli da radovi na Pampasu napreduju jače je od bilo koje korone. Sport, Osijek, Slavonci opet su pokazali da će najveći sportski projekt u Hrvatskoj zasjeniti sve nedaće. I ako ćemo biti kolektivno pametni, znaćemo iskoristiti snagu sporta jer on može promijeniti svijet. Znači, napravljen je ovaj prvi dio, to se zove nasipavanje. Ovo, vi znate kakav je bio teren, ovdje močvara, komarci, bila je jedna šuma koja je bila industrijska topola, sva zarasla sa tim lateralnim kanalima koji su bili začepljeni. Nasipali smo jako puno materijala. Ovdje 300.000 kubika nasipano materijala da bi utvrdili prvo zemljište. Nakon toga smo radili pilote kako bi utemeljili cijeli stadion. Ta faza je završena sad u potpunosti. Ovdje što vidite, ovo je sljedeća faza, a to je izgradnja znači samog stadiona, odnosno konstrukcije i krovišta. Napravljen je istok što se tiče stupova. Trenutno se rade bočne grede, kose grede, na koje će se onda montirati montažni elementi. Istok je gotov što se tiče toga, sad smo krenuli na sjever. Znači, troškovnik je negdje napravljen na 40 miliona eura. Najviše je sudjelovalo, znači, mađarski investitor, Vlada Republike Mađarske. Mogu reći da nam je pomogao i HNS na čelu sa predsjednikom Davorom Šukerom. NK Osijek i svi ljudi koji rade na ovom projektu su prezentirali u Hrvatskom nogometnom savezu ovaj prekrasan projekt. Svi sa oduševljenjem su ga prihvatili i ono što je najvažnija odluka izvršnog odbora je da će ovaj projekt dobiti 1 milijun eura od Hrvatskog nogometnog saveza. A ono što je najvažnije je da se nešto gradi. Poslije Rijeke ovo je jedan majstralan projekt. Čestito bi svima koji su u njemu i bit ćemo ponosni. Ono što nogomet najviše želi je da bude u svim segmentima evropskog i svjetskog nogometa, ovaj stadion je to. Plan je bio da stadion bude gotov do kraja ove godine, ali ako će radovi potrajati još koji mjesec, zar će to uopće biti bitno? Pa neko je jednom rekao da nas ni tsunami ne može zaustaviti, ali evo, ova korona je stvarno ozbiljna i trebamo biti svi odgovorni. Nadam se da neće utjecati na izgradnju ovog stadiona. Planiramo do kraja godine staviti ga pod krov, cijeli stadion, i početi u proljeće izgradnju pomoćnih terena, tako da bi krajnji rok je neki 6. mjesec iduće godine. Ono što je najvažnije da prije svega bi čestitao na ovom projektu predsjedniku Meštroviću, Mesarošu, gospodinu Galiću i svim zaposlenicima u NK Osijeku i svim dobrim ljudima koji podržavaju ovaj projekt. Zahvalio bi se gradonačelniku, zahvalio bi se svim gradskim skupštinarima koji su glasovali za ovaj projekt. A ono što je najvažnije da je projekt u našem gradu, da je prekrasno, da ćemo se moći boriti sa svim drugim ljudima i da će NK Osijek ekonomski isto moći ići da se bori i za Europsku ligu i za Champions ligu. I jedva čekam, evo, nemamo šta više reći nego podržavati i da krene stadion i da se vidi i da se
na kraju prvi sučevi zvižduk bude na stadionu i da svi budemo na otvaranju i da bude taj prekrasan spektakl i to će biti festival nogometa. A to je sasvim sigurno. Mislim da ćemo biti svi ponosni, strpimo se još malo i nadam se iduće godine ćemo biti svi ponosni na ovu građevinu koju nema niko u Republici Hrvatskoj, a i šire. U emisiji Sport nedjeljom na ovim izvanškolskim aktivnostima, kažemo tako, volimo ugostiti naše sportske vedete, ikone Stipe Stipan, naš dragi prijatelj Mandalinić, igrač Fuchs Berlina, reprezentativac, naš je gost. Stipe, hvala ti lijepa na vremenu koji se odvojio za svoje gledatelje Sporta nedjeljom. Hvala vama što ste me pozvali i uvijek se rado odazivam pozivu emisije Sport nedjeljom. Šta kažu tvoji Njemci gore, su igrači u Njemačkoj, kakva je situacija? Pa u Njemačkoj situacija za sad u samom Berlinu, koliko ja znam, jako, jako dobra, s obzirom da je to grad od 4 miliona stanovnika, nema puno zaraženih, nema puno umrlih, nema što se tiče korone. Rekao si, završila Bundesliga, je li te iznenadilo da bar Njemci takvi kakvi jesu nisu išli sa tom varijantom da bar igraju pred zatvorenom publikom pa da se završi prvenstvo? Znate šta je, veliki dio budžeta donose navijači. Jer je gore vam svaku utakmicu 8 do 10 tisuća ljudi u dvorani. Znači ako nema navijača, onda im se ne isplati. Tako je, nema navijača, se ne isplati. Tima, znači godišnje VIP ulaznice, od fan zoni, kupovanje dresova, to je njih sve toliko razvijeno i od toga dolazi veliki dio budžeta. Pogotovo tih navijača koji svaku utakmicu prati po 8 do 10 tisuća, ali to je svaku utakmicu igra s onim zadnje plasirane, s prvo plasirane uvijek je isto. Jer trče na petama. Da će na... Čini mi se da trče na petama, jel? Pa malo je, treba na malo dignuti petam prstu, malo dobro, više. Da. Vraga mi sve moramo primijeti, aj ti nevjerojatno. Daj mi reci, često ovi sportaši, razgovarali smo sa jednom sportašom, dokačicom, Lucijom Linar iz Mađarske, kaže da sportaši podržavaju Viktora Orbana. Kako je sa Merkelicom u Njemačkoj, kako je gledaju ljudi? Pa dobro, ona je njima, ona ima sve, jeli, znači super vodi, super, ljudi su zadovoljni gore s njom, tako da nisam toliko okupio. Dobro, ovako, čisto površno. Ali površno, da, stvar, sve super, nema, nikad nisam čuo da je nešto ružno rekao za njih. Stipe, dok si dolazio u emisiju Sport nedjeljom, ti izbio reprezentativac. Kako ovo volimo kazati. Da. Šta se, di si zadnje dvije godine u reprezentaciji, šta se događa? Pa evo, iskreno, ne znam, jednostavno takav sistem, vjerojatno, tamo. Ali i mene možda ima sam tu ozljedu opet u Berlinu kad sam došao odmah tu nesretnu ozljedu. Tako da mislim da me to malo udaljilo od toj reprezentacije, ali evo iskreno ja se nadam i ja sam uvijek na raspolaganju i trudit ću se i radit ću. Možda reprezentacija funkcionira perfektno. Vidjeli smo sad, osvojili smo drugo mjesto, što je jedan ogroman uspjeh za naš sport. Što su rekli, prije uvijek se gledalo zlatno odličje, jer smo na to navikli naciju. Međutim, ona mlada ekipa, poletna, ti imaš puno mladih u ekipi i ti si došao u jedno finale gdje sam osobno bio gore gledat sa Jakovom. Tako sa da, Jakovom Gojunom, da? Gojuno, tako je. Znači, ta emocija s tribine gledat, isto kao da si dole na terenu, to je identično. Ali evo kažem opet jednog dana, hvala Bogu, ja sam uvijek na raspolaganju i budem li pokazuju svojim igrama, svojim angažmanom, da zaslužim taj poziv, ja sam uvijek tu spreman. A dobro, daj mi reci, kad ja, recimo ja nemam pojma ko si ti, kliknem Stipe Mandalinić, onda vidim fantastičan CV od 2008-2009. kad si mlađe kategorije radio, pa si osvajao medalje, pa si bio jedan od najjačih igrača na lijevoj vanjskoj poziciji. Dolazi jedna faza u kojoj kad kaže, aha, on je nešto rekao u jednom trenutku Linu Červaru, nakon toga si imao neku kaznu, pa si se nakon toga vratio na ovome našem prvenstvu u Splitu koje je bilo gdje smo bili peti i onda nakon toga kažeš ozljeda, je li misliš da si mogao negdje, bar 2019. si mogao negdje biti u nekom rosteru, jesi razmišljao o tome? Ne znam, to je sad kad ste spomenuli, to je bila jedna velika nesuglasica, to smo mi razriješili unutar same reprezentacije, naše obitelji. A nemaš problema sa Linom? Nema nikakvih problema s njim. Jednostavno, ja nisam možda u njegovom sistemu kako on želi da se igra, ja to prihvaćam, to je takva stvar. A što je sa Kopljarom i sa Gojunom po tom pitanju? Je li on razmišljao i kad dobro Gojun već je neke svoje, ali Kopljar? Pa Kopljar ne znam. Mislim, to su tvoji suigrači. Gleda, iskreno, znači puno se družimo ja i Mark. Ali ja, moje iskreno mišljenje je da on može još dati reprezentaciji. A sve reprezentacije koje uvode neka pomlađivanja gdje već stari igrači odlaze polako i trebaju na neki novi igrač, svi uvode po jednog, dva igrača, kao što je Francuska, na primjer Španjolska, uvode da uz ove starije stase i budu prinosnici igrača. Mi smo napravili da smo bacili puno mladih igrača od jedan put u reprezentaciju, smo vidjeli na prvenstvu koliko ih je bilo na pripremi sve.
Znači, to što si rekao, mi smo sigurno jedan fenomen. Sigurno da imamo ogromni potencijala u našoj zemlji i sigurno da naša reprezentacija, opet ponavljam što si rekao, je jedan fenomen i mi smo opet bili završili u finalu sa toliko mladih igrača. Kako gledaš ovaj Zagreb koji je isto napravio jedan pokušaj redizajna ekipe sa nekakvim manje zvučnim imenima, mladim igračima? Možemo li se ikad nadati više da Zagreb, iako što je jednom fenomenu kasnije pitati, vrati na one staze koje je nekad bio, da kažemo, on će se tući sa ovima koji imaju 5, 6, 7 puta veći budžet nego što Zagreb ima? Pa a navikli smo. A znam zašto te to pitam, dakle, samo mi je odgovor na ovo pitanje. Oni su sad doveli klub da je skroz stabilan. Znači, oni su stabilni, ja to znam, i doveli su puno mladih igrača za koji treba vremena. Vi imate puno dobrih igrača u Zagrebu, od Hrstića do Vistoropa, do Gađe, do, evo, ovaj mladi Srna je došao potencijala, pa tu je Mandić koji je reprezentativni kadar, jeli? Mislim, svi su reprezentativni kadar, ali hoćemo reći, da. Znači, to je jedna okosnica gdje se treba sad graditi i treba momcima i rukometu kroz Zagrebu pustiti vremena da se oni sad kroz nekih dvije, tri godine, oni stasaju zajedno. E šta je problem? Isto kao što je problem Hrvatske lige, što Zagreb uzme igrače dobre, tako je problem Zagreba što mu drugi klubovi izvana sve će budžetom uzme igrače. Ne mogu zadržati. A šta ako se napravi rukometna NBA liga? Znaš na šta mislim? Dakle, smanjuje se broj ovih, teže se ulazi u ligu prvaka. Ok, Zagreb ima neku zajamčenu, ali nećeš imati zajamčenu ulaznicu na neki način. Pa gledaj, ja vidim šta radi košarka u krajnjoj liniji. Ja sam isto za neke promjene, ja sam isto za to. Jer gledamo sad ABA liga, osvojiš regularnu košarkašku ligu, ne mora ti Euroliga dozvoliti ako ti prvak da ti ideš u Euroligu. Oni mogu kazati, mi ćemo uzeti ove koji su treći bili jer imaju, ne znam, grad iza sebe, strukturu. A ja sam uvijek za te promjene. Ja sam uvijek za da se da se ide malo, da jesi ti zato da se malo to... Da se malo suži, zašto ne? Da bude sve jače, da bude sve, znači... Konkurentnije, da, dobro, tržišno. Dobro, vidi se da si u Berlinu. Dobro, ali okej. Okay. A sad mi volite reći o fenomenu hrvatskog čovjeka vezano za rukomet. Osvojili ste, reću još ste, jesi ti isto reprezentativac, srebrnu medalju na Europskom prvenstvu. Tjedan dana poslije toga Liga prvaka u Areni Zagreb, 2500 ljudi. A na dočeku 15-20. Koji su to? Šta je? Koje su to oscilacije? Eto, ja... I to je isto... Jesam dobro pitanje postavio? Pitanje savršeno. Pitanje savršeno i stoji na mjestu. Ja to ne znam, eto, ja iskreno to ne znam. Da. Ja to ne bi znao odgovoriti zašto je to tako. Dobro, ne može, to pretpostavio sam, to je psihološki, sociološki fenomen. Fenomen, zašto je, mi smo takva mentalitet, nemam pojma da... Ajde da mi odgovor, treba li Manuel Štrk reprezentaciji? Sigurno da treba. Imamo vrhunsko jedno krilo Dajda Mandića koji igra u oba pravca savršeno. A Manuel Štrk je isto klasa za sebe. I takva dva krila imat, ja mislim da nema niti jedna reprezentacija takvu privilegiju. Ko ti je najteži protivnik? Ko ti je najradije bi ga bacio u Savu, a nezgodan je? Protiv koga si igra? Najgori protivnik. Da, onako misliš, igrački. Igrački, koji ti ono... Evo, gdje ću ja u Španjolskoj 2013. Pokušao sam na Dinara 1-1. I do kraja života pamtim taj stisak, klješta. I to nikad neću zaboraviti. Eto, na primjer, po tome mi nisam išao, išao sam jednom u duel i to ću zapamtiti cijeli život i najgori mi je on. Da. Primio i stisko samo gotovo. Kako bi tata? Predivan osjećaj. Predivan osjećaj je kad samo se zove tata ujutro kad se probudi. Kaže tata, svi problemi ili čača? Žena ga naučila tata. A polako nauči ga i čača tata. Stipe Mandalinić, naš rukometni reprezentativac, evo malo smo prošli ovako brzo potezno. Pratimo ti ako si daleko, ali imamo i do društvene mreže, pa znamo gdje si šta radiš. Puno hvala vama i vašim gledateljima i najbolja sportska emisija. Hvala ti lijepa. Idemo dalje, poštovani gledatelji. Postati bolji znači promijeniti se, ostaviti iza sebe ono što smo bili jučer i stvoriti ono što ćemo biti sutra, bolja verzija sebe. Svi to mogu, ali samo odvažni to doista učine. Od sada smo Crobet, Lutrija HR. Svakodnevnica nam se svima preko noći promijenila, ali KTC supermarketi, poljoljekarne i benzinske posluju i dalje za vas. Podržimo jedni druge i u ovim novim okolnostima. Čuvajte sebe, jer čuvajući sebe, čuvate i druge. Vaš KTC. Las Vegas je stigao u Varaždin. U shopping centru Lumini otvorio se najveći automat klub u regiji. Na više od 1800 kvadrata, od 0 do 24 sata.
čeka vas najbolji izbor automata za igre na sreću. Jackpot od 300.000 kuna, nagradne igre i još puno, puno više. Ribaj Stars Varaždin. Otkri igrača u sebi. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOX Automat Klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOX HR. Tamo gdje drugi vide zidove i prozore, vi vidite dom. Gdje drugi vide namještaj, vi vidite ljubav i ostvarene snove. A gdje drugi vide samo sliku, vi vidite umjetničko djelo. Za vas je to najvrijednija imovina koju posjedujete. Osigurajte je s Adriatic osiguranjem, jer mi na stvari gledamo kao i vi. Adriatic osiguranje, za plovidbe pred vama. Svakodnevnica nam se svima preko noći promijenila, ali KTC supermarketi, poljoljekarne i benzinske posluju i dalje za vas. Podržimo jedni druge i u ovim novim okolnostima. Čuvajte sebe, jer čuvajući sebe, čuvate i druge. Vaš KTC. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. Najbolja zabava u gradu. Maredo. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. U nastavku emisije Sport nedjeljom educiramo prije naravno završenog dijela kada ćemo i vježbat. Igor Čerenšek, psiholog, mentalni trener. Igore, hvala ti lijepa na dolasku. Pozdrav. I još jedan Igor, ali Blažinčić, vlasnik Bonnie & Mile franšize i kondicijski trener, čovjek apsolutnog znanja kada je fizička, kondicijska priprema u pitanju ne samo sportaša i rekreativaca. Igore, drugi Igore, hvala ti lijepa na dolasku. Lijepi pozdrav svima, hvala vam. Ovako, često pričamo o tome Igore Čerenšeku. Čeka nas novi život. Šta da. To znači? Pa dobro, sad ljudi danas pričaju jako puno o tome kako će taj život izgledati. Zapravo niko nema pojma, pa ljudi lupetaju svašta. Tendencija je da romantiziraju budućnost i priča se o tome kako ćemo promijeniti vrijednosti, promijeniti pogled, naučit ćemo što je doista vrijedno, vratit ćemo se tim nekim osnovnim stvarima. Zapravo, mislim, to jako lijepo zvuči, zapravo nemamo pojma da li će se to tako završiti, kad će se završiti, da li će se uopće završiti cijela ova priča ili će se cijela priča rastegnuti na jedan jako dug period. Kad pričamo o nekoj novoj budućnosti, mislim da je jako dobro da razmišljamo da je ta nova budućnost upravo krenula, da ona već traje mjeseci nešto i da je naš najveći zadatak adaptirati se na najbolji mogući način unatoč vrlo teškim okolnostima u kojima se nalazimo. Što znači to da neke kolege kažu da svi trebamo reprogramiranje i promjenu ponašanja, prije svega promjenu mentalnog stava? Šta to znači? Pa ne, mislim, svaka osoba od nas, ni bio sportaš, bio rekreativac, bio građanin Republike Hrvatske, svijeta, nije otok. Tako je. Ono što se sad u ovoj situaciji događa je da jesmo mi malo svako za sebe otok i ako pričamo o promjeni stava, o promjeni mentalnog sklopa, da, ona nam je svakako dobro došla sada, ali nam je i dobro došla prije ove situacije. Ljudi koji su se uspjeli bolje pripremiti, odnosno koji su ulagali u sebe, u svoje mentalno i tjelesno zdravlje, o kojem vjerujem da će nešto više reći Igor, drugi Igor, ljudi koji su se pripremali cijelo vrijeme, oni su bili spremni u ovoj situaciji. Promjena koju sad ljudi pokreću u situaciji je jako teška promjena. Imaju jako velike zahtjeve sami od sebe. I mislim da je najpametnije što možemo sad napraviti raditi male sitne korake, male sitne promjene, a ne ono sad megalomanski krenut i sad ću mijenjati sve, mijenjat ću sebe.
to nema smisla. Ljudi nisu dobri u tome. Igor je dva. Igor Blažinčić, rekli smo u kondicijskoj pripremi, tata mata. Igore, naši sportaši su počeli s trenažnim procesima u strogo kontroliranim uvjetima. Vrlo jasne izjave. Bilo šta, dajte nam, samo da se maknemo više s balkona i dnevnih boravaka. Koliko je objektivno po tebi, ajde sad kad govorimo o tom našoj perjanici, sportu, profesionalnom sportu, ozbiljnom sportu, koliko će treba sportašima da dođu u sebe? Pa moje nekakvo objektivno mišljenje je da ako sada uđu u nekakav ozbiljniji trenažni proces, pa mislim da će im trebati kao i za vrijeme nekakvih klupskih priprema. Jedno 3-4 tjedna maksimalno da bi došli do nekakvog optimalnog stanja. Ono čega se ja sada najviše bojim su ozljede. Iako su klubovi, kao i ja kao koordinator CDVite junior, znači cijele akademije, konstantno smo bili u suradnji sa svim našim sportašima, imali su čak i online treninge, slali smo im programe. Oni su bili u nekakvom programu i oni su trenirali po nekakvom programu. Ali ja im reći da je to maksimalno 30% od onog intenziteta i volumena opterećenja kakve je njima tokom sezone i tokom treninga u klubovima. E sada, ako će sami klubovi, treneri u klubovima, biti dovoljno inteligentni pod navodnicima, da dobro naprave menadžiranje i volumena opterećenja, i ako neće odmah preagresivno krenuti sa intenzivnim trenizima, sa prevelikim volumenom, sa prevelikim intenzitetom treninga, onda bi igrači mogli ostati sa malim rizikom od ozljeda. Ukoliko će to biti preagresivno, bit će problema. Sada tu dolazimo do još jednog pitanja. Ja ne znam točno kada počinju opet utakmice. Ako utakmice krenu, a igrači nisu spremni, opet tu dolazimo do velikog problema, jer utakmice su ipak najviši mogući intenzitet samog tjelesnog vježbanja. Mi smo svi doživjeli na neki način jedan veliki stres u svemu ovome, Igore. Mm-hmm. Jesmo. Pa, svi smo neminovno izloženi stresu bili prije, sad je ovo nešto iznimno. Jako puno ljudi nam se javlja sada u ovo vrijeme jer su doživjeli onaj kumulativni učinak stresa, nakupljalo im se puno u svakodnevici i onda se dogodila ova situacija s koronom koja je ugrozila mnoge i egzistencijalno. A onda povrh svega se dogodi još i potres u Zagrebu, tako da možemo reći da smo svi prilično potreseni. Sad u toj situaciji neki se bolje, neki se loše nose sa stresom, ali svi smo njemu izloženi i svi moramo očekivati neke posljedice. Neki ljudi su se udebljali, neki ljudi su smršavili, neki ljudi su počeli manijakalno raditi, a neki odustaju. Neki razmišljaju o svojoj egzistenciji, ali ne poduzimaju ništa, a neki rade 16 sati dnevno. Znači, postoje jako velike individualne razlike koje se vide u općoj populaciji, ali se vidi u sportu. Imamo velik porast, nagli porast ljudi koji se javljaju zbog problema s panikom. Znači, to je, mi dobivamo pozive na tjednoj razini i ljudi uopće nisu svjesni koliko je to često inače, a koliko je tek često danas. Dobro, ljudi se sad često pitaju, shvatili smo, morat ćemo živjeti sa... Da. Dok se ne nađe cjepivo, ali nadamo se da neće više biti neki pandemija, jer danas sutra ko ti garantira za 5 godina da se opet nešto neće dogoditi, pa ćemo se početi zaključavati. Ali sad puno je pitanja ljudima što sada, što jer ovo nije samo emisija za Bojana Bogdanovića ili Darija Šarića ili Pericu Bukića nekada i tako dalje, nego i za opću populaciju. Na neki način promijenili smo nekakav stil života. Gledamo na neki način ovaj život na drugačije, kroz drugačiju dioptriju, jel da? Je, je. Ja bih tu samo htio napomenuti jednu stvar. Evo, unazad nekoliko dana kompletna nekakva fitness zajednica, ili ja i kao vlasnik Body & Mind Sport Performance centra u Zagrebu, i dalje smo zatvoreni. Surađujemo sa jako velikim brojem sportaša, inače mi u off-seasonu imamo oko 60-70 sportaša koji dolaze kod nas u centar. Trenutno ne radimo s nikim, radimo samo online. To je veliki problem za sportaše, ali i želim naglasiti još jedan veliki problem. A to je da ljudi koji su unazad, za cijelo vrijeme ove korone, koji vode tu cijelu priču oko korone, koji nas pod navodnicima čuvaju, ni u jednom trenutku nisu naglasili važnost tjelesnog vježbanja. Znači, cijelo vrijeme se govori... To je interesantno, to je nevjerojatno. Znači, cijelo vrijeme se govori, ostanite doma i čekamo cjepivo da bi nam bilo bolje. To nije istina. Znači, mi sami znamo, to cijeli svijet zna, svi znanstvenici su potvrdili da sad tu ne izlazi sa nekakvim postocima. Najbolja prevencija
svih ozljeda, svih bolesti je tjelesno vježbanje. Ja se tu moram složiti sigurno, ali u potpunosti. Znači imamo situaciju gdje je mentalno zdravlje u općoj populaciji, ne samo dakle u sportskoj, ozbiljno narušeno, a tjelesna aktivnost, posebno programirana, organizirana tjelesna aktivnost, je najbolji lijek. Mm-hmm. I sada imamo situaciju gdje se svašta dozvoljava, a nemamo ulaganje. Ma, slažem se. I sad, kao što smo rekli, postavlja se puno pitanja što dalje. Doživjeli smo stres, ali sad opet idemo sa onom euforijom sreće. Izlazimo van i družimo se i na koji način. Ali postavit će se sad drugi oblik stresa. Neko će ostati, nažalost, bez posla. Neko će morati tražiti novu sreću pod drugim suncem i tako dalje. E sad, ono što mene je apsolutno buni kao jednog gledatelja, sudionika ovog planete Zemlje, kažu promijenit će se stil života, šta će biti sada ova maska, dress code, šta ćemo sada, mi kad hodamo ulicom, ja gledam, idu dvoje ljudi, onda kad trebaju doći jedno blizu drugo, a svako ide na svoju stranu. Bit će to jedan period, ali u nekom trenutku ja čisto sumljam, pa ja, koliko tu odlučuje u stvari ovaj mediteranski, ovaj, pa ne kažem balkanski oblik, da ćemo mi ja to... Ja bih rekao ispravni. A ispravni, znači, mislim, pa ne možemo mi sad, hoćemo si pružiti ruku, hoćemo, ne da ti prije izmjerim temperaturu, a ne, jesi bio, daj mi iskaznicu, da. I tako dalje. Pa ja nekako isto sam mišljenja da se neće tako drastično sve promijeniti, bit će jedan period sada gdje će još to tako... Tranzita, tako znam. Tako je, pa tranzicija, prilagodba i onda vjerojatno idemo u nekom uobičajenom smjeru, i, odnosno, ja ću ovako reći, ja se nadam da idemo u uobičajenom smjeru, zapravo ne znamo, nego se možemo samo nadati i raditi na tome. Ono što ću samo dodat, stres koji je sad nastao je stres zbog nagle promjene životnog stila, između ostalog. Ja recimo nisam bio posebno potresen potresom jer nisam bio posebno pogođen. Ja nisam bio posebno potresen i u smislu svog rada. Ja i dalje radim, samo radim od kuće. Znači nije mi egzistencija u potpunosti ugrožena. Međutim, ja osjećam ozbiljne posljedice stresa i trudim se nešto poduzimati da bi mi bilo bolje. Ali šta se dogodilo? Ja ljude učim kako napraviti promjenu životnog stila prije ove situacije. Ljudima treba 3, 4, 5, 6 mjeseci da bi napravili promjenu. I znate zašto ne uspijaju? Pa zato što im je užasno stresno. Mijenjati životni stil je užasno stresno. Ja pričam o 6 mjeseci. Ovdje su sada, svi mi smo promijenili životni stil u jedan dan, u tjedan dana. Šta se mi imamo čuditi? Pa stres je nevjerojatan. 90% ljudi ne uspijeva u promjeni životnog stila jer je prestresna. A sad se dogodila u tjedan dana. Dakle, ozbiljna je situacija, ozbiljno je baš je velik stres. Tako da ja se nadam da će se donekle normalizirati situacija kako bi sačuvali mentalno zdravlje, a isto se nadam da će se aktivirati fitness centri, teretane, djelatnici koji mogu pomoći ljudima da sačuvaju i tjelesno i mentalno zdravlje. I ono što je vrlo važno, ovo za oba dvojicu pitanja, evo Igore, možeš i ti, Igore 2. Sad možemo neki taj naš mindset koji je bio raštrkan svih ovih godina, svim ovim jednim urbanim, hektičnim načinom života, možda ćemo mi sad početi u stvari svi skupa gledati u stvari prave vrijednosti, da kad se izresetiramo i kad dođemo sebi, onda ćemo imati ovu priliku da u jednom trenutku kažemo šta se ja sad maltretiram, doće posao ponovno, ali što se ja sad maltretiram zbog toga što je ovaj kazao nešto protiv mene. Misliš li da je ovo na neki način idealna prilika i za tu mentalnu katarzu našeg čovjeka? U stvari da se svi skoncentriramo na ono što nam je bitno. Tvoj taj poziv da shvate ljudi, pa nedostaje mi teretana. Ne. Halo, sad, koliko sam puta bio? 3, 5. Pa bit ću ti iskreno ovako. Volio bi da je tako. Dobro. Volio bi da bude tako, ali nisam baš nešto previše optimističan. Zašto? Mislim da oni ljudi koji su imali dobre navike, imat će i dalje dobre navike. Mm-hmm. Evo, jučer me zvala moja jedna klijentica, joj, znaš šta, evo do sad sam išla 3 puta na progresiv, čim se otvori, stavi me 5 puta tjedno, hoću trenirati 5 puta tjedno, ne želim više trenirati samo 3 puta. Dobro. Isto tako... Zašto misliš da to se neće dogoditi? Želim ti reći jednu drugu stvar, ona ima dobre navike. Isto tako, ljudi koji imaju loše navike, vidim da su nastavili sa nekakvim svojim lošim navikama. Možda će se promijeniti nekakav postotak ljudi koji će iz minusa preći u plus. Možda će do nekoga o čemu mi sad pričamo ovdje, možda će on progledati i reći, ok, fakat, pogledaj ovo. Možda će neko vidjeti moj video na Instagramu kako hodam bos po Sljemenu i reći će,
Neko će reći da sam totalni luđak, a neko će reći pa pogledaj ovo, pa možda ću onomu poslati poruku pa ću ga pitati zašto to radi, možda je to dobro za moje zdravlje. Ali mislim da stvari kakve su bile nekada se sada neće drastično promijeniti. Mislim da ćemo i dalje imati ljude koji žele promjenu u svom lifestyle-u. Mm-hmm. Ono što sam rekao na početku, 75% ljudi umire od kardiovaskularnih bolesti. Ja sumnjam da će se sada, nakon ove situacije, ljudi odlučiti šuškavci i navečer šetat svako veće sat vremena da bi... Ali dobro, bilo je povećan odlazak na vanjske svjetove, na nasipe u Zagrebu ili na Marijedu. Da li je sad to pitanje, jer ne mogu sjediti u kafiću i ne mogu ići u grad, pa su zbog toga otišli, jer im je to jedini način da odu na zrak. Na otvoreno, da. Ili, evo, ja sam, na primjer, ja sam 4-5 puta tjedno na Sljemenu. Subotom ujutro, inače, kada ja idem na Sljeme jedan od dana, ja sam gotovo sam. Sada je kao da si na Jorunu. Sada je krcato. E sad me zanima za mjesec dana, kada odem gore opet u subotu u 10. jutro, koliko će biti ljudi. Reci će to, to je situacijski. Znači, ovo što se sad događa je vezano uz ovu trenutnu situaciju. Mi ćemo kad se, ako se i kako se završi ova priča, vidjeti vjerojatno neke promjene u ponašanju. Ali mi sad pričamo kako će se dogoditi samo pozitivne promjene. Ali oprostite, jel nije normalno da usred vrlo stresnog događaja ljudi jako loše reagiraju? Da neki ljudi će sada svoje loše navike još dodatno naglasiti. Da oni koji piju i puše, da će više piti i pušiti. Da oni koji ne jedu nezdravo, da će više to raditi. Je li isto tako moguće da ljudi koji su prije dobro živjeli, ali zbog izuzetno loše stresne situacije, će razviti neke loše obrambene mehanizme i početi pit, pušiti i drogirati se? I to su opcije. Ako ćemo već pričati o budućnosti, onda moramo pričati da je realno da odemo u oba smjera. Ali ako me pitate zašto sam ja, ne znam, pesimističan u pogledu velike, drastične globalne promjene, pa zato što se ljudska priroda ne mijenja tako brzo. Mi ne možemo evoluirati u mjesec dana kao vrsta. Ljudi priča o čemu najviše ljudi pričaju kad se ova situacija završi? Kako će ići na pivo? Kako jedva čekaju ići na kavu? Pa ja čujem hedonizam, ja ne čujem povratak... Ali to je pošteno. Ali isto će se odraditi 5 treninga tjedno. Ja se nadam. A, to su pozitivne promjene. Ne, ovo govorim o sebi. Kako sam digao priznao, tako priznajem i ovo. Hvala Bogu, tako bude. Ali si trenirao i prije. Jesam, apsolutno. Ali to je to. Ljudi će... Neke stvari će, neke, da, malo pa će ćemo se udovoljiti. Da pa će na televiziji više koliko vježbam. Neka si i trebaš biti. Dobro, gospodo, evo ako za kraj malo smo dali dažak optimizma, ali i upozorenja na neki način našim gledateljima u kojem pravcu trebaju ići. Ja sam nekako siguran da će ipak sva ova situacija u Zagrebu s potresom i na svjetskoj razini globalna pandemija, da će nas malo ipak učiniti boljima. Nekako mi se čini gdje god dođem, ili sam ja onako podražajno osjetljiv u posljednje vrijeme, izvolite gospođo, nema problema, hoćete vi, nema problema. Je, tu si upravo, postali smo, postali smo malo ipak jedna uljuđena nacija. Dođe mi da čekam 5 dana red u dućanu. Koliko ti je lijepo. Nikad ugodniji red nije bio. Da. Otvarajte teretane ljudi, alo. Dajte, nemojte više, dosta je bilo, jer ako gdje u teretani, a mislim da smo naučili, vidimo te fizičke distance, znamo što nam je napraviti, ako treba rukavice, maskica, pa ljudi, znam da ako je ovaj nas pravi, da ću ja doći na to, ako te sprave mogu je posprejati, pa onda početi vježbati, sve se da napraviti, ako može po shopping centrima, gospodo, može u teretanama, otvarajte teretane ljudi, jer mi koji volimo sport i baštimo ga, željni smo toga. Nadam se da će se to sad desiti, da koji tjedan. Pa ja iskreno vjerujem u zdrav razum ljudi koji nas vode i mislim da je svima u interesu da imamo zdravu naciju. I dugoročno da imamo zdravu naciju i da što više ovakvih emisija bude koje ljude upozoravaju, ako treba jednom tjedno da ljudi, stručnjaci na televiziji pričaju koliko je bitna zdrava tjelovježba za dizanje imuniteta, za zdrave ljude, za zdravu naciju i tako dalje. Za mentalno zdravlje, isto taj dio moramo, ja bih samo htio dodati ovdje što se tiče mentalnog zdravlja, jedna stvar se pozitivna počela događati, ljudi su počeli više tražiti podršku. To je nešto što mi recimo do sad nismo vidjeli. Došlo je do globalizacije usluge, što znači da ljudi koji nisu u ovom mjestu sada ovdje traže podršku iz nekih drugih gradova, čak i iz zemalja. Javljaju se. Mi smo, Mentalni trening HR je digao sve svoje usluge
online, što je velik broj fitness centara napravio, to nije zamjena, adekvatna zamjena za... Ali je dobra podrška. Ali je dobra podrška, apsolutno. Tako da se stvari mijenjaju. Gospodo, hvala lijepa na dolasku i kad ste već spomenuli emisije koje su dobre da se o njima priča, nema ih nažalost puno, jedna od njih je nažalost samo Sport nedjeljom. Ali kad se budu dijelile razno razne večernjakove ruže, da postoji ni, da, 16 emisija, Sport nedjeljom ne bi bio nominiran. A da ne postoji ni jedna, oni bi rekli pa postoji jedna emisija, ali koja ne sada, nemojte ove godine Sportu nedjeljom. Nismo opterećeni time, ali evo drago nam je da naši gosti, ne samo profesori ili kondicijski treneri ili vrhunski sportaši kažu hvala Sportu nedjeljom, jer nama je dovoljno vidjeti sportaše zadovoljne koji znaju da smo se evo, na neki način mi stavili u službu njihovog alata, borbe, oružja za svoja prava, pa budimo iskreni, pogotovo u ovo teško vrijeme. Budimo iskreni, vi ste jedini koji cijelo ovo vrijeme daju podršku svim sportašima i koji su u komunikaciji sa sportašima i koji im drže štanku. I koji otvoreno razgovaraju o svim temama. I koji su u datom trenutku, gledatelji kazali, bar znamo dok je Sport nedjeljom da još život... Ima sporta, još sporta ima u Hrvatskoj. Svijetu nije život stao. Hvala lijepa na podršci, evo, zbog ovakvih stvari radimo dalje, radimo 14 godina. I radit ćemo ako treba još 414 godina dok budemo živi, ono što se kaže karikaturano, ali lako ćemo mi za nagrade. Ovo su naše nagrade. Idemo dalje, ali sad stvarno vani vježbat uz Tomu i Marka i novi set Hardy Body vježbi i naravno Board Flow. To su ti oblici vježbanja koje vam u ovo vrijeme korona krize nudimo u Sportu nedjeljom, a onda odjavljujemo ovo izdanje Sporta nedjeljom. Bog svima, ja sam Tomislav Dolučić, kineziolog iz Zagreba, osnivač Hard Body i Board to Flow trening sustava. Dobrodošli na Hard Body 2.0 Next Generation. Danas je četvrti trenutni dan, takozvani Green Day, zeleni dan. Vježbajte s nama u emisiji Sport nedjeljom, s nama je danas naš Marko Vrbljanin, Hard Body master i Board to Flow trener. Krećemo u flow sa malim teniskim lopticama. Svatko od nas ima, vjerujem, loptice kod svoje kuće, vježbamo doma, vježbamo u prirodi, idemo u naš jahači stav. Krenut ćemo sa 4 duboka, lagana udaha, izdaha, polako abdomen prema van, izdahom prema unutra. Još 2 puta. Udahom širimo abdomen, izdahom uvlačimo, još jedan put lijepo, udahom i lagano izdah. Ok, primit ćemo lopticu ovdje među dlanove, ispružimo lopticu, malo se pogrbimo, i lagano krećemo u naš flow s lopticama, otključavamo zglobove na tijelu i pripremamo za sve ono što nam danas slijedi. Idemo sad u bočne otklone. Udahom idemo u lijevu stranu, zadržimo 2 dugačka lijepa daha. Tako, i lijepo promijenimo. Loptica u suprotnu ruku, udah i lijepi bočni dugački otklon. Ok, sada ćemo lopticu opet staviti u visini prsiju, jedna ruka ide napred i lagano u stranu. Znači, hop, iz ruke u ruku, otvaramo se, hop, i još po jednom, zasuk trupom u jednu stranu, udah, izdah. Fino ekipa. Ok, malo se izravnamo stopala, loptica je dalje. Među dlanovima polako, duboki čučanj, koliko nam naši kukovi dopuštaju. Desni dlan dole, lopticom i lijevom rukom gore u nebo. Malo zadržimo, otvaranje i lijepo nježno promijenimo lopticu. Ajmo, kontra strana u nebo i lijepi dugački izdah. Kraljica gore i doći ćemo u naš iskorak. Idemo lijevom nogom napred i zasuk u lijevo. Ajmo, krenimo društvo. Lijevi iskorak, zasuk, lijevo. Na kontra stranu. Iskorak, opa. Fino. Dah vodi pokret u našem flowu. Kao što znamo. Udah. Izdah. Ok. Sljedeća vježbica zove se Dragon Twist. Dragon znači zmajev twist. Možete biti ovako poput nas bosi na travi, na strunjači, gdje god vam paše. I krećemo u lijevu stranu, idemo fino u jednu stranu, cap, vratimo se gore. Loptica među dlanovima na kontra stranu, tako,
jedna lakša varijanta je da idemo dole. Teža varijanta je da ide iza pete koljeno, malo se zadrži i gore. Ajmo još po dva puta. Hop. Tako zvani dragon twist. Opa. Još po jednom. Hop. Ok, lijeva ruka, lijeva loptica ide gore. Zarotiramo se i stavimo desnu ruku iza leđa. Idemo u našu vetrenjaču. Hop, spuštamo se dole bočno i lijepo se izravnamo. Gledamo lopticu gore. Opa. Pokušamo obje noge ispružiti. Tranzicija loptice iz ruke u ruku. Udah, izdah. I idemo sve lijepo na kontrastranu. Ide rukica iza leđa. Hop, sve ispružimo i lijepo gore. Pogled u lopticu. Hop. Hop, tako. Ok, sada ćemo doći u čučanj. Evo, ja ću se lagano prebaciti na našu strunjaču. Idemo u našeg medu. Ovaj puta ćemo se malo poigrati sa lopticom. Četiri koračića naprijed u svom ritmu. I četiri koračića nazad. Suprotna ruka, suprotna noga. Igramo se sa loptom, to je jedan dodatni motiv. Neka vam se i klinci pridruže da pače. Idealno za flow, za sve uzraste. 3, 2, 1. Nježno se spustimo na koljena. I sada ćemo jedan mali resetić. Tu smo na koljenima. Loptica je među dlanovima. Idemo bočnu stranu na lijevo. 90-90 pozicija. Lijevi dlan. Kukovi, loptica u zrak. Zadržimo dva daha. I vratimo se u početnu poziciju. Dignemo nježno kukove gore. Hop, ajmo sve na svom suprotnu stranu. Rotacija. Oslonac na desnu stranu i lijepi bočni otklon. I sve to još po jednom ponovimo. Spustimo lopticu dole. Malo tresemo zemlju. Ako smo na friškoj zemlji, poput Marka i mene, idemo na šumacu. Maca je sa koljena i loptica ide napred. Suprotna ruka, suprotna noga. Igramo se sa tom lopticom. Pazimo da je kontra ruka noga. Lakša varijanta, koljena su dole. Ajmo sada malo otežati. Ako vam paše, koljena su malo iznad poda. U svakom trenutku možete spustiti koljena. Lijepo, nježno, polako spuštamo dlanove. Igramo se u našoj maci. Fino, ekipica. Ajmo još po jednom. Zarolamo lijepo. Opa, spustimo koljena. Opala. Cap. Cap. I lijepo nazad. 4, 3, 2 i spustimo koljena. Doći ćemo na par daha u našu dječju pozu. Idemo još jednom povezati. Ovaj puta ćemo doći malo ovako sa bočne strane. I povezat ćemo sa lopticom iz mace u račića. Znači, gurnemo lopticu lijepo ispod sebe. Dođemo u poziciju račića. Malo se zadržimo i poanta je flow, protok, igramo se. Pa malo bočna maca, pratite Marka, pratite mene ili u svom džiru. Ajmo sad na drugu stranu. Hopa, kurnemo na drugu stranu, okret. Tu smo, vinemo se malo ako nam paše i vratimo se. Sve je to igra. Povezujemo znači dva elementa maca. Pa se malo dignemo u medeka, pa se opet vratimo u macu. Igramo se lijepo polako i lagano, fino rotacija u račića. Vratimo se nazad i još jedan put se okrenemo lijepo polako. Možemo probati dignuti lopticu, uvinuti se i nježno se vratiti nazad. 3, 2, 1. I lagano spustimo koljena i samo ćemo još doći u poziciju sjeda. Da bi napravili 4, završno rola, mala resetića, loptica od lanovima, lagani rol i full se produžimo naprijed. Amo još takva 3 reseta. Udah i nježno lijepo izdah. I još 2. Opa. I još 1. Lijepo se stegnemo. Tako, društvo.
Drago društvo, hvala vam lijepo na pažnji. Završili smo sa našim četvrtim trenažnim danom, Green Dayom. Pratite nas i dalje kroz emisiju Sport nedjeljom na našem Hard Body Workout YouTube channelu. Flow on! Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. Najbolja zabava u gradu. Maredo. Kad te glad počne roštiljat na laganoj vatri, vrijeme je da isprobaš roštilju gladnim očima. Ukusno meso iz vlastite proizvodnje. Gladne oči postaće vaše omiljeno mjesto za svaku prigodu. 3 restorana u Zagrebu i 2 na Jadranu. Posjetite nas na gladne-oci.hr. Gladne oči za sit želudac. Riječ po riječ, rečenica po rečenica, kap po kap, ode mali slat. Gotova je emisija Sporta nedjeljom, 604. izdanje, 14. sezona. Vjerujemo da smo bili zanimljivi, vjerujemo da smo bili edukativni prije svega. To ćemo raditi iz svih sljedećih emisija koje su pred nama, jer ovdje smo zbog vas. Vjerujem da ste uživali. Ako ste kojim slučajem nešto propustili iz emisije Sport nedjeljom, na našoj web stranici sportnedjeljom.hr, društvenim mrežama Sporta nedjeljom, Instagramu, Facebooku, Twitteru, LinkedInu, ja ne znam gdje nas sve nema. Za tjedan dana, u isto vrijeme, 20 sati, Sport nedjeljom, a gdje drugdje nego na Sportskoj televiziji.